Ono što smo mi u skupštini, a počevši i u kampanji, najavljivali da će doći do te odluke, nismo tada ni sanjali dok smo to govorili u kampanji, da će do toga doći na način da će se ukinuti stečena prava onima koji su već u mjeri. Mislili smo da će oni ići za tim, ako svoje vlast, da tu mjeru ukinu za nove korisnike i ukazivali smo na to da na načelnoj razini nije dobro ukidati niti jednu populacijskoj mjeru u državi, odnosno u društvu koje se bori sa ovakvim problemom prirodno. Vidjet ćemo, u svakom slučaju četvrtak je skupština, vjerujem da će biti više riječi o tome, da ćemo gradonačelnika propitivati i na aktualnom satu i na ostalim, ajmo reći, proceduralnim mogućnostima oko te skandalozne odluke kojom se sada sve skupa vraća na početak. Dakle, jučerašnja odluka suda o tome da zaustavlja ovu proceduru prekida prakse, odnosno pomoći, odnosno stjecanje prava koji su definirani prijašnjim odlukama, dira u jednu točku gdje je sadašnja aktualna vlast u stvari jedino pokazala odlučnost. I tu imamo dva loša elementa na koje smo ukazivali od samog početka. Prvo je da su uopće išli dirati u nešto što popravlja demografsku situaciju, dakle u gradu Zagrebu. Znamo da je situacija s demografijom kritična, ne samo u Zagrebu, nego i u Hrvatskoj. Dakle, dirati to na način da se ne ide popravljati mjera i da se za iste novce dobije više ili da se isti učinak postigne sa manje sredstava, što je svakako moguće, to je neodgovorno. A druga stvar je procedura. Dakle, na vrat na nos, dakle, bez dijaloga, bez dogovora, u stvari stvaranje sukoba, ovo što je sada, to je sudski epilog koji nije to završetak,